svoje mjesto pod suncem pronašao u Karlovačkoj županiji između Like i Gorskog kotara i na pola puta između Karlovca i Senja. U prošlosti se Ogulin zvao i Julin grad, i to po djevojci Đuli koja je, pateći za svojom velikom ljubavi, odlučila sunovratiti se u ponor. Taj ponor danas se zove Đulin ponor. Zbog svoje veličine i ljepote jezero Sabljaci često se naziva i Ogulinsko more. Priča koja kruži ovdje po ovom mjestu kaže da je baš gospodin Marinko u ovom jezeru ulovio jednog od najvećih, da tako kažem, ako ne i najvećeg soma ikad. Da, najvećeg soma ulovljenom u ovom jezeru, a i šire malo možda. Koliko je imao gospodin som? Gospodin som je imao 52 kile i bio je dug 192 cm. Ono što me jako zabrinulo malo kad smo razgovarali, ste mi rekli prvo te somove od 50 kila, onda ste mi rekli da se kupate tu ljeti. Pa da, kupamo se, oni se boje, oni neće da dođe blizu jer stvarno su preplašeni jako. Ako čovjek se pojavi, oni će da zbrisati, oni se više nalaze u koritu rijeke gdje je znači dublja voda, tamo se skrivaju, ali dolaze loviti bliže obale, znači hrane se bliže obale. Jo, gospod Marinko, da me s onim brčićima počeše po nozi, nije bilo dobro. Neće ti ništa, neće ti ništa. Ne bih htjela riskirati. Odvede li vas život put Ogulina, slobodno možete reći doviđenja realnosti, jer ovim područjem od davnina vladaju vile i vještice. Potrebno je metlu staviti između nogu i krenuti. Ono što nedostaje su posjetitelji koji bi vas bodrili. Ekipa, molim vas malo podrške, molim vas. Idemo. Sve je super, ali fali mi onaj jedan detalj. Malo vještiće čarolije. Eto ga. I službeno sam postala vještica, to jest, kako sam saznala ovdje u Ogulinu, vješta žena. Adio! A sad ćemo pripremiti tipično jelo za Badnjak i za Božić iz ovog ogulinskog kraja. Sad nam je gospođa Ana koja će nam pripremiti mošnje od konoplje. Mošnje od konoplje. Ja sam već pripremila tijesto od čega ste koje sam razvaljala. Unutra sam stavila brašno, sol, jedno jaje i ništa više. Stukli smo konoplju i dobili smo ovo. Prelili smo je toplom vodom. Preljevali smo je toplom vodom i sa rukom smo ispirali onako kroz sito da bi ljuskice ostale na situ, a ono što je unutra u onom zrncu da ispada u vodu. Onda smo to je bilo znači ovako. Onda se to kupi i stavlja se u sito da se opet ovdje malo procijeni, vidite. I u to dodajemo? Onda u to dodajemo, ja sam dodala 2 jaja, sol i luk. I onda smo dobili finalno nadjel. Onda sam to izmiksala, onako izmiješala i dobila sam znači ovo. Sad smo upoznali dakle tradiciju za Badnjak, mošnje, a sad nešto što se sprema tipično za Božić ovdje u ovom kraju, a to je poseban božićni kruh, božićnjak. Tako nam je meni mama davala, ja sa svojima umijesim tijesto, napravimo tijesto posebno ovo dole, to je dizano kao za kruh. Ovo je klasično dizano tijesto za kruh, a malo je vodenije, je li tako? Tako je, da, ono da je mekše. Dobro. Njega premijesimo, stavimo u jednu obično ovako neku posudu, a posebno se omijesi ovo tijesto samo voda i brašno da se ne diže, to je da se ostanu ovi simboli, da se ne napuhne jer bi onda tako. U finalnom proizvodu on izgleda ovako, sa svojim specifičnim simbolima. To je gica, ovo su volovi, da bi se dobro oralo u polju, da bi zemlja rodila. Ovo je koka sa jajima ili pilićima, kako ko voli interpretirati. I ovo je bačva s fincem, jer ništa bez da se sve dobro zalije malo.
slikovitom svijetu tvoja čarobna moć je saditi čarobni grah. Zamislite, od svih mogućih zanimanja na ovom svijetu, zamislite da ste pripovjedačica bajki. Sanja, pa što radi jedna pripovjedačica bajki? Meni zvuči bajkovito, fenomenalno. A da, to isto postoji. Pripovjedačica bajke priča bajke za djecu, za odrasle, priča i priče naravno. A osim toga uvodi djecu, uvodi srednjoškolce, uvodi studente, uvodi čak i umirovljenike u svijet bajke. Mira Vučetić, žena koja je stvorila kuharicu koja je zapravo i dan danas standard i onako na tronu kulinarstva u mnogim hrvatskim kućama, rođena je baš ovdje u Ogulinu. U njezinoj kuharici su brojni zanimljivi recepti, ali ono po čemu je Ogulin ipak najpoznatiji je nekako ogulinsko zelje, zar ne? Da. Pa tipična božićna hrana u našem kraju je bila juha, a iza polnoćke kad smo došli i bila je želadija, to hladetina, ne znam kako ko zove, i ako je mama skuvala malo suhih mesa. Zanimljivi su i neki običaji iz vašeg kraja. Rekli ste, ako ti za Božić žensko u kuću uđe, što ti se dogodi? Onda ti neće do kokuši nesti. I nećeš imati celogodno jaja. I onda znači da za Božić svako mora biti u svojoj kući? Da, jedino su muški išli čestitati. A za Novu godinu? A za Novu godinu isto žena nije smjela dojeti u kuću, zato kad bi pucali lanci, kad bi se drva šlajsala i šume vukla. Eto ti, Ana, uvijek žena nesrećna. Uvijek je žena bila nesrećna. Svaki narod čuj, čuj, i Betlemu pri